барони, наравно, що били у спеціалці, спеціальна поліція, мати погинулих членів, можна неке свідчення на них довелити? Evo ovako. Inače, mi smo se digli na krvavi Uskrs, kao što znate, to vam je bilo 31. Nismo mi znali ni kud idemo, ni šta. Nas je bilo 50% starih iz policije, a 50% koji nisu nikad ni vidjeli oružje, nikad. Ali ti ljudi su, mi smo jedva čekali da krenemo. Mi smo bili u rezervnom, znači za Plitvice. No međutim, kao što znate, nije trebalo ići i tako da, eto, ali mi smo se taj dan obukli, nove odore, novo sve, i drugi dan, 1. aprila, koje mi, kao da bude dan jedinice, mi smo krenuli u Kumrovec i tamo smo proveli 3 mjeseca. Nakon ta 3 mjeseca, nažalost, jedinica, ni se ona raspala, ali svi naši djelatnici ošli su u 1. gardijsku brigadu. Jedan dio, veliki dio. Znači, to su ljudi koji su prošli Vukovar, koji su prošli, nema ratišta u biti gdje oni nisu bili. I jedan dio se opet vratio. To je sad ono što kažete, drugi dio naše jedinice, koja dolazi u Zlatar, ali ja moram nešto reći. Iz te jedinice koja je bila u Kumrovcu, to niko ne spominje, mi smo imali poginulih, evo vidite ovdje 6, ali još smo imali koji su u Vukovaru, koji onda smo imali u ovom Erdutu. To su sve naši djelatnici bili, koji su bili s nama od 1. dana, ali su pred kraj 6. mjeseca otišli su u 1. gardijsku brigadu i tamo su nam osvijetlili obraz. Drugo, imali smo zarobljenih jako puno iz naše jedinice, ali hvala Bogu, vratili su se živi i zdravi. Jedino ovi naši kolege koji su dali svoj život za ovu našu. A ono sad počinje onaj drugi dio, što smo mi ponosni jako na našu tu jedinicu koja je krenila od 92. godine. Ti ljudi su prošli, znači, sva ratišta ove Hrvatske. Ja moram napomenuti da ne postoji ni jedna veća bitka za Hrvatsku da oni nisu bili i da nisu bili među prvima. To su hrabri momci, ja nisam bio s njima, ali sve znam. Mi smo ponosni na njih. Ja moram spomenuti rukovodstvo, moram spomenuti zapovjednike Mirka, Horvatina i Pausića, Zvonka, koji su vodili tu jedinicu. Ta jedinica ne zna se za neke stvari, ja bih volio da se to jednom obznani. Imala je toliko uspjeha da mnoge jedinice nisu ni približno imale taki uspjeh, ali nećemo sad o tome. Ja bih se, mi smo, udruga specijalne policije je prošle godine napravila spomenik u Bilaju svim našim koji su poginuli na Ličkom ratištu. To je danas 32. obljetnica osnivanja specijalne jedinice policije Baron Zlatar. Pa evo, šta da vam kažem, prošlo je već dugo vremena, ali odajemo počast našim kolegama koji su poginuli i koji su prije svega osnovali, odnosno bili dio te jedinice na samom početku Domovinskog rata, kad je to stvarno bilo presudno, kad je to bila prva, da tako kažem, nekakva oružana snaga u Republici Hrvatskoj. Dakle, policija je taj teret ponijela na svojim plećima, tek poslije se osnovala vojska. Tako da, što se tiče Policijske uprave Krapinsko-zagorske, uvijek ćemo podržavati takav okupljanja i te udruge proistekle iz Domovinskog rata, naročito udruge specijalne policije. Što se nas tiče, uvijek ćemo surađivati s njima radi. Što se tiče samih pripadnika policije, koliko im znači njegovati uspomenu na ljude koji su poginuli, koji su bili u Domovinskom ratu? Pa znači nam puno. Dakle, mi trenutno u policiji imamo jedan dio snaga koji su, ajmo to tako reći, još ratne snage iz vremena Domovinskog rata, ali imamo jedan pretežiti dio kolega koji su mladi, koji su, nisu to proživjeli i vidjeli, nego su samo o tome nešto čuli. Mislim da radi njih jako bitno da održavamo tu tradiciju, da ih upoznajemo sa tim kako je sve počelo.
Još jedan dan kad se Krapinsko-zagorska županija prisjeća svojih junaka iz Domovinskog rata. Tako je, danas je obilježavanje 32 godine formirane naše specijalne policije Baruni sa sjedištem u Zlataru, koji su osvijetlili obraz Krapinsko-zagorske županije sa svojim junaštvom u Domovinskom ratu. Najteža ratišta, najzahtjevniji zadaci uvijek izvršeni na vrijeme, uvijek izvršeni na profesionalnoj visokoj vojničkoj razini. Imali smo priliku čuti da Krapinsko-zagorska županija obilježava, odnosno postavlja obilježja i ne samo u Krapinsko-zagorskoj županiji, nego i u čitavoj Hrvatskoj. Pa to je logičan slijed. Nakon što smo izgradili i ovaj ovdje spomenik ispred policijske uprave Krapinsko-zagorske županije u Zaboku, koje je financirala u cijelosti Krapinsko-zagorska županija, nakon što smo napravili u Krapini spomenik svim poginulim zagorskim braniteljima, polagano je došlo na red i obilježavanje mjesta gdje su oni poginuli na samim bojištima. Tako da smo u Belaju već postavili spomenik, sad smo u kontaktu preko Baruna sa Sisačko-moslavačkom županijom, postavljanje drugog spomenika i vjerujemo da ćemo kroz određeni period na svim mjestima gdje su poginuli zagorski branitelji postaviti neku spomen ploču ili popriti se na spomen našim junacima.